A koje su posljednje informacije o zdravstvenom stanju Pape Franje zna Marina Brcković koja nas čeka u Vatikanu. Marina, ima li promjene? Papa Franjo i dalje je stabilno, a dobra je vijest da više nije na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, već prima terapiju kisikom visokog protoka. Čini se za sada da ono posljednje pogoršanje od prije 2 dana nije utjecalo na njegovo zdravlje. No liječnici su kod bilo kakvih prognoza i dalje oprezni, šalju onu istu poruku da je papino stanje kompleksno. Papa Franjo je dan proveo odmarajući se i moleći. Zajedno s liječnicima i ljudima koji brinu za njega bio je na svetoj misiji u kapelici u bolnici Gemelli gdje se nalazi već 17 dana. A jutro su ga posjetili njegovi najbliži suradnici, državni tajnik Svete stolice i zamjenik u državnom tajništvu. A sa mnom je Marko Đurin, rektor Papinskog hrvatskog zavoda Svetog Jeronima u Rimu. Dobra večer. Evo, kako vi gledate na ove posljednje informacije o papinom zdravlju? Evo, Bogu hvala, papino stanje, kako smo čuli, je stabilno. Nadamo se da će ići u tom smjeru, evo, uz ovu svesrdnu podršku molitve Božjega naroda koji vjerujem da Papa osjeća, kao što je danas rekao Angelusu, da osjeća da ga Božji narod koji moli za njega nosi. Evo, tomu vjerujemo da je snage, tako da evo, nadamo se da će jednostavno to stanje bolesti ići u tom smjeru u kojem sada nekako čini se da pomalo ide. Kako ste doživjeli tu poruku za Angelus? Papa je danas, evo, kao i uvijek, evo, na poseban način zahvalio svima koji brinu za njega i u bolnici, ali isto tako na poseban način kaže da osjeća, evo, tu ljubav i podršku Božjega naroda i pozvao je, kao što uvijek čini, evo, da molimo za mir, pozvao za mir u svijetu. Danas je rekao, možemo reći, dosta ovako riječi koje su im duboke, da iz ovoga mjesta, dakle iz bolnice gdje se nalazi, koliko taj rad se čini još apsurdnijim, tako da su evo to duboke poruke Pape i onda je također pozvao na taj mir u našim međusobnim odnosima, u smislu da ne osuđujemo jedni druge i u smislu da evo budemo ljudi koji će preko riječi koje izgovarati činiti zajedništvo. Tako da evo poruka mira i dalje prisutna kod njega. Danas su ga posjetili njegovi najbliži suradnici. Znate li možda o čemu su razgovarali? Pa bili su kod njega kardinal državni tajnik Pietro Parolin, njegov zamjenik Monsignor Peña. Oni sigurno evo prate situaciju u svijetu, evo vidimo u kojoj situaciji se svijet nalazi i ratovi i sve drugo, tako da evo oni to prate, oni informiraju Papu o tome. Sigurno da vjerujem da su evo jednostavno o tome razgovarali, da je Papa u tom smislu izrazio podršku svemu onome što Sveta stolica čini, što državno tajništvo čini, evo da se taj mir u svijetu pokuša uspostaviti što prije. Mislite li da bi se Papa mogao povući sa svoje funkcije zbog bolesti? Pa mislim da nije vrijeme sada za takve stvari, takve nagađanja. Čini nam se evo da bolest je tu, ali da se Papa bori sa njom i da će, vjerujem, uspjeti evo uz Božju pomoć, uz pomoć molitve Božjega naroda izaći iz ove situacije, ozdraviti i vratiti se u svoju službu ovdje u Vatikan, pa ćemo evo dalje vidjeti što će biti, kako će biti. Ovo je zapravo prvi put da se ovako javno komunicira zdravlje jednog pape. Što kažete na to? Pa dobro, danas živimo u svijetu gdje nam je sve pomalo uvijek dostupno, tako da evo mijenjaju se sigurno vremena, tako da se evo i svakodnevno izvještava o stanju Pape i s jedne strane možemo reći tu je i ljudska znatiželja, opet s druge strane i briga i nas vjernika i vjerničkog naroda i svih ljudi dobre volje, kako nam je naš Sveti Otac, kako je Papa, tako da evo ljudi su evo s jedne strane željni tih informacija, opet s druge strane nekako evo žele kroz te informacije možda još više onda pojačati svoju molitvu za Papu kad se nalazi evo u onom stanju u kojem se sada nalazi. Molit će se večeras, krunica zaista jedan poseban osjećaj. Pa da, Bogu hvala, evo svi koji možemo dođemo ovdje, molimo krunicu zajedno sa evo drugim ljudima, vjernicima koji su imali opet svako na svom mjestu, mi našoj Hrvatskoj crkvi Svetog Jeronima, a i po cijelom svijetu, u našoj domovini, po cijelom svijetu svi mole za Papu i svi smo jedno, tako da li danas navečer, da li ujutro, da li neko popodne, ali svi smo evo ujedinjeni u toj molitvi za Papu i to ono što je lijepo Papa rekao, da doista osjeća da ga nosi, evo baš tako da ga nosi ta molitva Božjega naroda. Hvala vam puno na razgovoru. Kada će Papa izići iz bolnice još se ne zna, a večeras od 21 sat ponovno će se moliti krunica za njegovo zdravlje.